Kaštelanska delegacija prošlih je dana boravila u Petrinji, gdje su sudjelovali u proslavi Dana grada te proslavi blagdana zaštitnika Petrinje, Svetog Lovre. I tako se na neki način odužili Petrincima za njihova gostovanja u Kaštelima. Povodom proslave Dana grada i blagdana Svetog Lovre, zaštitnika Petrinjske župe, od 1. do 10. kolovoza u gradu Petrinji se održava najveća gradska manifestacija pod nazivom Lovrenčevo u Petrinji, te se višednevnim programima obilježavaju pobjede nad osvajačima Petrinje od davne 1594. U povijesti grada, kolovoz je mjesec koji je obilježio petrinjske pobjede nad osvajačima. 10. kolovoza 1594. kršćanska vojska austrijskih zemalja i vojska hrvatskog bana oslobodili su grad od turske vojske. 6. kolovoza 1995. Petrinja je oslobođena od okupatora u sklopu vojno-redarstvene operacije Oluja. Pod geslom Tebu slavu grade moj, u sklopu Lovrenčeva u Petrinji se obilježava Dan pobjede i domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja. 23. obljetnica Zbora narodne garde Petrinja, Dan oslobođenja Petrinje, blagdan Svetog Lovre, zaštitnika Petrinjske župe i Dan grada Petrinje. U sklopu obilježavanja ove manifestacije održavaju se brojni kulturni, sportski, zabavni, glazbeni i vjerski programi. Jedan od njih je i Dalmacija Petrinji s ljubavlju i modna revija Tradicijom u budućnost. Umjetnička društva iz Petrinje već su se nekoliko puta predstavili u gradu Kaštela. Na poziv Turističke zajednice grada Kaštela i Udruge za promicanje kvalitete života, kulturnih vrijednosti i baštine Šušur. A sada je ovo bila prilika za uzvratni posjet. Manifestacije 9. i 10. kolovoza u ime grada Kaštela nazočio zamjenik gradonačelnika Zoran Bonacin. A proslavi je prisustvovala i direktorica Turističke zajednice grada Kaštela Nada Maršić, koji su sudjelovali u svečanoj procesiji i svečanoj svetoj misi, koju je predvodio monsignor Ivan Milovan, porečko-pulski biskup u miru. Postavljanju simbola grada Petrinje, Stucki, te glazbeno-scenskom programu Legenda o cvijeti Brestovskoj. Ono što vam se obećaje, malo je ili ništa! Stotnu vojnika i ništa prema sili Turskoj. To mi i najbolje znamo, jer ne pljačkaju Turci ni bana ni cara, nego nas. Toga se ne damo više, dosta je lažnih obećanja. Priznat ćemo Turke za gospodare kad nam naši ne znaju gospodariti. Gradonačelnik Petrinje Darinko Dumpović uputio je posebne zahvale kaštelanima i kreatorima koji su došli uveličati njihovu svečanost. A zahvale je uputio i gradonačelniku Kaštela Ivanu Udovičiću zbog gostoprimstva Petrinjaca u Kaštelima. Sa velikim zadovoljstvom mogu evo na našoj cvijeti Brestovskoj i uoči samog našeg grada Lovrenčeva pozdraviti prijatelje koji dolaze iz predivne, prelijepe srednje Dalmacije, koji dolaze sa najljepših mora na svijetu i koji dolaze iz Kaštela da nam kažu ovdje kako smo ih ugostili, ali moram se prije svega zahvaliti. Moram se zahvaliti što su nam bili prije par mjeseci dobri domaćini, domaćini koji su pokazali kako treba čuvati svoju kulturu, tradiciju i običaje. U to ime ja im se zahvaljujem. Vraćamo im gostoprimstvo. Pravo je zadovoljstvo i čast da sam večeras s vama tu. Posebno zahvaljujem gradonačelniku na lijepim riječima. Evo, mi smo tu da uzvratimo posjet, da se malo vidimo s vama, da naš kud i naša etno revija, pa ćete malo upoznati i naša Kaštela kroz program. Na izložbeno prodajnim štandovima u prepunom Petrinjskom parku, gdje su bile izložene tradicijske rukotvorine i proizvodi, svojim štandom predstavila se i Turistička zajednica grada Kaštela. U programu u parku, gdje su se predstavljala kulturno-umjetnička društva i udruge te tamburaški sastavi, po prvi puta petrinjskoj publici predstavio se i KUD 7 Kaštela.
Kaštelanska delegacija gostovala je i na Radio Petrinji, te su iskazali nadu da će se i u buduće još više družiti i bolje razmjenjivati njihova iskustva, kako bi unaprijedili njihove odnose, te turizam općenito, ali i gospodarstvo. Od srca pozdravljam sve naše drage Petrinke i Petrince, sve naše drage goste, a posebice ovom prigodom naše goste iz grada Kaštela, kojima se od srca zahvaljujem što su uveličali naše Lovrenčevo, što su prikazali dio svog narodnog blaga i bogatstva. Od srca svima veliko hvala i vjerujem da ćemo i dalje njegovati ovu ljubav i prijateljstva između kontinentalne i primorske Hrvatske. Čestitam vam Dan grada i blagdan Svetog Lovre. Želim puno, puno još ovakvih lijepih, sretnih i uspješnih dana. I zahvaljujem našim domaćinima i na pozivu i na prekrasnom gostoprimstvu. Isto tako čestitam domaćinima i gradonačelniku i gospođi direktorici i svim njihovim suradnicima na zaista prekrasnim danima ovdje u Petrinji i na zaista bogatom programu što su ga priredili za ove dane. Danas da smo mi iz Kaštela pridonijeli ovom bogatom programu i evo do sljedećeg susreta sretni i veseli bili. Profesor Ivan Rizmaul, kaštelansku delegaciju, upoznao je sa Petrinjom i njihovim znamenitostima te njegovom poviješću. Na središnjem Petrinjskom trgu kulturno-umjetničko društvo Sedam Kaštela prezentiralo je bogatu tradiciju svog kraja u sklopu programa Dalmacija Petrinji s ljubavlju. Članovi KUD-a otplesali su splitski ples, kvadrilju i završno kolo iz opere Eros onoga svijeta. Svoje kreacije prezentirali su splitski poznati kreatori, koji svoje kreacije izlažu na festivalima visoke mode. Kreatorica Gordana Radić predstavila je svoje kreacije izrađene zlatovezom. Vodeća je hrvatska modna dizajnerica koju pamtimo od samih početaka izbore ljepote u Hrvatskoj. Jedna je od europskih kreatora koja je imala samostalnu reviju u Parizu. Njene kreacije postale su zaštitni znak na sajmovima visoke mode u Dubaju. Njenim kreacijama započeo je Fashion Week visoke mode u New Yorku. Njene kreacije prikazane su u brojnim svjetskim metropolama. Dugo bi bilo nabrajati sve njene osobne projekte, kao na primjer jedno od njih je pokroviteljstvo UNESCO u Parizu. A večeras vam se predstavlja kolekcijom samotivima ručno vezenim zlatovezom.
prijateljstvom kreatoricu Gordanu Radić. Branka Vukušić predstavila se svojom kreacijom Sinjanka. Branka Vukušić, svjetska modna kreatorica, dugi niz godina prisutna je na modnoj i kulturnoj hrvatskoj sceni. Nosioc je mnogih domaćih i inozemnih modnih priznanja, triju Grand Prix-a sa međunarodnih natjecanja. Mnoge zlatne plakete u visokoj etno modi je dobila. Svojim upornim i dugogodišnjim radom utrla je put mladim generacijama u promicanju hrvatske mode i scene. Popratila je veliki broj izbora ljepote u Hrvatskoj, a kao kruna njenog rada je Morska Lady, koju je dizajnirala za izbor Miss Hrvatske za Miss Svijeta, koji je održan 1999. godine na Sejšelskim otocima, a koju je engleska kraljica proglasila najljepšom kreacijom na izboru. Morsku Lady nosila je Martina Novosel. Njene kreacije zablistale su na predstavnici Hrvatske Miss Beauty na svjetskom izboru Miss Beauty of the World, održanom u Kirgistanu. Dobitnica je dvije zlatne ruže za najljepšu haljinu u kategoriji etno u visokoj modi u Istanbulu. A večeras, kao što sam rekla, vam se predstavlja sa kreacijom Sinjanka. Sinjske alke, djevojka koja je nosi ide na izbor i u njoj će se i predstaviti u Azerbejdžanu. Gospođa Branka Vukušić. Ona je danas, nažalost, evo je nosit će kako lijepe uspomene, tako i one manje lijepe iz Petrinje. Malo je izvrnula nogu, jutro su pa... A umjetnički kreator Viletina kreacijom priča o papiru. Thank you.
Svojim radom kroz mnoga polja umjetnosti u proteklih 11 godina dokazao je da igra i talent mogu oblikovati čudne ideje u stvarnost. Preko 350 modnih revija, 30 samostalnih umjetničkih izložbi. Sve je to dovoljno da kažemo da ovaj umjetnik nikad ne miruje. Najpoznatija Veletinina kolekcija jest Kraljevska kolekcija, koja je prije 4 godine pozvana na jednu od najprestižnijih modnih revija u svijetu, na 5. aveniji u New Yorku. Njegove ideje gotovo svakodnevno izlaze iz njegovog ateljea. A danas vam se predstavlja sa kolekcijom pod nazivom Priča o papiru. Zaista su maštovite i ono što sam ja priliku imala vidjeti do sada, uvijek su maštovite. On izrađuje... Od domaćih kreatora koji izrađuju etno garderobu, svi okupljeni mogli su uživati u kreacijama Kate Šešerin. Kata Šešerin već 3 godine sudjeluje u Kaštelima na modnoj reviji tradicijskih nošnji i obrtništva. I svaki put, evo vidim, napravi nekakvu novu kolekciju. I zaista, ja mislim da, pošto su to ipak veterinske snage, da biste Takatu trebali, tako je ja od Milja zovem, malo većim pljeskom nagraditi. Dugogodišnjim radom Kata Šešerin iz Petrinje stvarna je bogatu kolekciju ručnih radova, ukrasnih, uporabnih i odjevnih predmeta, inspiriranih motivima sa narodne nošnje Petrinjskog kraja i Banovine. Upravo ti motivi skinuti su sa narodnih nošnji i pronašli su svoje mjesto na unikatnim modnim kreacijama, koje su rezultat spoja tradicije i suvremenog načina života. Uz odjevne predmete Kata izrađuje i moderne detalje kao što su torbice i nakit. Zaštićeni eko-etno suvenir, pokupska paculica.
ukrasno pokrivalo za glavu, izvezeno je od svile na domaćem tkanom platnu i ukrašeno je unikatnom špicom. To je također rad Tetekate Šešeri. Ja sam zaista svaki put kad vidim njene kreacije itekako oduševljena. A evo sa nama je večeras i Kata Šešerin. Pozdravite ju jednim velikim, velikim pljeskom. To je jedna tako skromna, samozatajna osoba koja zaista izrađuje predivne kreacije. Ruže Ratkić, a frizure za reviju izradila je vlasnica frizerskog salona L'Hair, Lidija Ivanović, također iz Petrinje. Thank you.
da mnogi od vas nisu niti znali da se u Petrinji izražuju ovako predivne kolekcije. Naravno, sa nama je i kreatorica ovih predivnih kreacija, a to je Ruža Ratkić, pa stoga pozdravite isto jednim velikim, velikim pljeskom petrinjske snage. Petrinjska publika imala je priliku vidjeti i vjenčanicu koju je izradila Andrea Mrmić Valiđija sa motivima narodnih nošnji pokuplja i Banovine. Evo pogledajmo tu petrinjsku predivnu kreaciju vjenčanice. U toku večeri ispričana je i priča o kaštelanskim ljubavnicima Miljenku i Dobrili, te su predstavljeni kostimi koje je dizajnirala Nela Martinčić, kći poznatog trogirskog kreatora Borisa Burića Gene. Za kraj ovog dvodnevnog predivnog druženja domaćini su svoje goste odveli na izletište Korablja Tišinić, gdje u ugodnoj šetnji možete vidjeti ukrasne kokoši, guske, fazane, koze, divlje svinje, klokane, rakuna, dikobraza. Svojim društvom počastila nas je i ljama, jelen i dva prekrasna psa tornjaka. Prostrano i manje izletište Korablja Tišinić, uz razgledavanje životinja, mnogo prostora za šetnju, trčanje i igru, daleko od gradske vreve, nudi i bogatu gastroponudu.